činjenicu da ne konkretno mi, gospodine Puljak, nego za gospodina Grbina i za IDS, zanima me konkretno, da se IDS je obzanio da u osnovnoj jedinici idu bez SDP-a. Dakle, mi smo sada razgovarali i o tome smo postigli dogovor, kako sam vam rekao. Mi na ove izbore idemo zajedno. Idemo kao jedna grupa političkih stranaka koja je svjesna da je potrebno mijenjati Hrvatsku. S obzirom da smo se dogovorili sa kolegicama i kolegama da dok ti razgovori ne završe, nećemo komentirati niti pojedine izborne jedinice, niti ko će na kojem mjestu biti, niti da li će u konačnici to biti baš te četiri izborne jedinice, možda neke druge. To je stvar razgovora. I oni, dok traju, neće se komentirati javno. Kada završe, točno ćemo vam reći, i to će biti vrlo skoro, u krajnjoj liniji skoro i mora biti, jer znamo i kad se Sabor raspušta i kada, otprilike, to će biti kraj četvrtog, početak petog mjeseca, idemo na izbore. Hoćete li vi biti u osmoj izbornoj jedinici na tom mjestu? Dakle, to će odlučiti glavni odbor SDP-a. Ja nisam veliki vođa, pa da neke stvari imam pravo reći. Dobro, ja sam najveći vođa. To će prvo saznati moje kolegice i kolege iz predsjedništva i iz glavnog odbora, a onda ćemo to reći. To vas pitam jer je gospodin Komadina danas komentirao isto tu situaciju na način da ćete vi biti na prvom mjestu u osnovi izbore. To je vrlo logično da budem, ali konačnu odluku donose kod nas dijela stranke. U ovom trenutku ovo je ono što je dogovoreno. Za svaku fazu, sljedeću, prvo ćemo to međusobno dogovoriti, a onda reći javno.